Evo nas u još jednoj epizodi CROOPS-a i budući da se ovih dana događaju neke vrlo važne stvari za Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, a i s obzirom da je jučer i bio Dan Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, opet ćemo se posvetiti tom segmentu. Iskoristit ću odmah i priliku da čestitam Dan Hrvatskog ratnog zrakoplovstva svim našim zrakoplovcima i nadu naravno da što prije dobiju nove višenamjenske borbene avione. Povjerenstvo za evaluaciju ponuda za odabir borbenih aviona je donijelo svoje preporuke, odnosno one će biti idući tjedan prezentirane. Ono što je odlučeno će još neko vrijeme ostati u tajnosti, ali bitno je da postupak ide dalje. No, bez obzira na nabavu borbenih aviona, Hrvatska ima naravno sustav protuzračne obrane, koji je u nekim segmentima poprilično manjkav, pa ćemo danas kratko proći kroz taj sustav, kako on funkcionira, koje su mu zadaće i na što naravno treba staviti naglasak u budućem razvoju u narednom periodu. Dakle, ratno zrakoplovstvo i sustav protuzračne obrane Hrvatske ima tri osnovne zadaće. Zadaću nadzora zračnog prostora, zaštite zračnog prostora i u slučaju sukoba obrane zračnog prostora. Sad, ova posljednja zadaća je naravno pitanje sposobnosti, višenamjenskih sposobnosti borbenih aviona, koje su dakako sa MIG-om 21 koji je trenutno u upotrebi vrlo manjkave i MIG-21 naravno u 2020. godini zaista nije platforma za izvršavanje borbenih zadaća u nekakvom sukobu. Zadaću nadzora zračnog prostora, koji se često zna miješati sa zaštitom zračnog prostora, obavlja bojna za zračno motrenje i navođenje. Oni su zaduženi za održavanje kompletne slike zračnog prostora Republike Hrvatske, pa i zračnog prostora u neposrednom hrvatskom susjedstvu, te osim za vojne zadaće i potporu vojnim operacijama, te slike se dijele i sa civilnim institucijama, kontrolom zračne plovidbe i sl. Jednako tako sustav ZMINA je uvezan i sa NATO-ovim sustavom, odnosno NATINAMCom, NATO-ovim sustavom protuzračne i proturaketne obrane, koji je dakle integriran u svim članicama NATO saveza, te se radarske slike također izmjenjuju i sa susjednim saveznicama kao što su Slovenija ili Mađarska. Bojna ZMIN se u prvom redu oslanja na 5 radarskih postaja sustava FPS 117. Riječ je o motriteljskim AESA radarima, čiji je domet oko 450 km, a po visini do 30 km. Što znači da s obzirom na položaje radara koji su razmješteni diljem Hrvatske, Hrvatska ima realnu sliku zračnog prostora u stvarnom vremenu nad dobrim dijelom svog susjedstva. Dakako, riječ je o fiksnim radarima koji u slučaju izbijanja nekakvih neprijateljstava su naravno vrlo ranjivi ciljevi. Drugu zadaću, zaštitu zračnog prostora, zajedno sa bojnom zračnog motrenja i navođenja, prvenstveno izvršava eskadrila lovačkih aviona 91. krila, koja dakle izvršava zadaće dežurnog borbenog dvojca i reagiranja u slučaju upada nepoznate letjelice u zračni prostor Republike Hrvatske. Ovaj segment operacija je također integriran sa NATO savezom i sustavom protuzračne i proturaketne obrane, te je podređen zajedničkom NATO-ovom zapovjedništvu, kao i ostala NATO zrakoplovstva, što omogućava optimalno reagiranje sa sredstvima koja su potrebna za neku vrstu letjelice i sl. MIG-ovi 21 uspijevaju izvršavati ove zadaće, međutim budući da su bazirani u Zagrebu na Plesu, već je doseći pravovremeno krajnji jug Hrvatske, primjerice Split ili pogotovo Dubrovnik, popriličan problem. To je stvar jednostavno baziranja lovačkih aviona i da bi se učinkovito i pravovremeno mogla pokriti cijela Hrvatska, morala bi postojati barem 2 dežurna borbena dvojca. O tome sam već govorio, dakle jedan bi trebao biti u Zagrebu, drugi u Zemuniku, no to nije izvedivo sa samo 12 višenamjenskih borbenih aviona koje Hrvatska trenutno kupuje, zato je potreban veći broj aviona. Za učinkovito izvršavanje zadaće obrane zračnog prostora u slučaju nekakvog sukoba, naravno to je zadaća višenamjenskih borbenih aviona budućih i trenutne platforme jednostavno, kao što sam već spomenuo, nisu adekvatne za suvremene prijetnje. U slučaju sukoba naravno postoji i komponenta protuzračne obrane i protuzračne obrane srednjeg dometa, koja je u Hrvatskoj u potpunosti odsutna, ali bi trebala biti jedan od prioriteta u narednih nekoliko godina, gdje bi se trebalo nabaviti 2, potencijalno i 3 bitnice nekog PZO sustava srednjeg dometa. Ono što je od izuzetne važnosti je uvezivost svih ovih komponenti. S obzirom na trenutno stanje, naravno jedino što je zaista uvezivo su sami motriteljski radari. MIG-ovi 21 nisu uvezivi, a PZO srednjeg dometa ne postoji.
Što je više platformi uvezivo, što ih se više može međusobno umrežiti i dijeliti podatke u realnom vremenu, to je slika o stanju u zračnom prostoru, o potencijalnim ugrozama, ciljevima i slično bolja i omogućava veću situacijsku svijest i veću informacijsku nadmoć. A kad govorimo o modernom ratovanju, informacijska nadmoć je sve. Ako imate priliku i situaciju da vidite sve što se događa, a uskratite protivniku kroz sustave elektroničkog djelovanja, cyber djelovanja i slično, sposobnost da išta vidi oko sebe, onda to zapravo i prestaje biti sukob i postaje jednostavno jedna faza neutralizacije neprijateljskih ciljeva po redoslijedu koji vam odgovara. Ono što je za Hrvatsku ključno je modernizacija, odnosno izgradnja ove dvije druge komponente, dakle lovačko zrakoplovstvo, odnosno višenamjenski borbeni avioni i PZO sustavi srednjeg dometa. Ovdje govorimo naravno o nekakvoj najosnovnijoj slici. Zemlje koje raspolažu s više resursa i više platformi će naravno i njih uvezivati i to značajno širiti. Od radarskih aviona preko recimo PZO sustava na brodovima, različite strateške SIGINT platforme za elektroničko izviđanje, pa u krajnjoj liniji primjerice borbeni helikopteri koji su vrlo pogodni za presretanje sporih ciljeva kao što su mali civilni avioni. Dakle, što više sposobnosti imate, one se neće gubiti, tu neće biti praznog hoda, već će se integrirati i pokrivati sve više i više niša, tako da ćete u konačnici imati jedan rašireni, razgranati sustav koji pokriva sve domene i u kojem se te domene međusobno preklapaju i podupiru. Jasno je da sustav protuzračne obrane Hrvatske ne može stati samo na nabavi jedne ili dvije komponente kao što su višenamjenski borbeni avioni ili protuzračna obrana srednjeg dometa. Ono što je za Hrvatsku nužno je da se taj sustav nastavi graditi i nakon što su dosegnuti ti neki osnovni parametri po pitanju sposobnosti borbenog zrakoplovstva i protuzračne obrane. Tu prvenstveno mislim na daljnju integraciju sustava, ali i nabavu dodatnih potpornih elemenata koji su iskoristivi za zadaću protuzračne obrane u različitim kategorijama. Nadam se uskorom izgradnjom modularnih višenamjenskih korveta koje će uključivati sposobnosti protuzračne obrane, moći će se integrirati ta komponenta, odnosno pomorska komponenta. Bilo bi potrebno uvesti sustave za blisku zaštitu, odnosno neposrednu obranu od topničkih i raketnih napada kao što su izraelski Iron Dome, prvenstveno za zaštitu ranjivih instalacija kao što su radari FPS 117 u Slavoniji, na Papuku i Borincima koji su naravno vrlo izloženi u slučaju nekakvog sukoba i neminovno će biti pod udarom. Još jedna važna komponenta bili bi borbeni helikopteri. Naime, kao što sam spomenuo, oni su vrlo učinkoviti za presretanje sporih civilnih letjelica kao što su mali avioni upravo zbog svoje manje brzine. Borbeni avion koji presreće neku Cessnu mora letiti praktički na granici sloma uzgona i opet oko cilja mora kružiti. Dok borbeni helikopter može prilagoditi brzinu za takve spore ciljeve i pratiti ga sve dok se ne uspostavi neki kontakt. No, borbeni helikopteri su itekako učinkoviti za uništavanje bespilotnih letjelica, odnosno posebno onih manjih koji dakle djeluju na nešto manjim visinama i manjim brzinama. A one najveće i najsloženije bespilotne letjelice naravno mogu preuzeti borbeni avioni, odnosno oni su optimalno rješenje za djelovanje po njima. Dakle, borbeni helikopter nije samo platforma za nužnu zračnu podršku snagama na zemlji, nego je itekako korisna komponenta u sustavu protuzračne obrane. U konačnici cilj je dobiti integrirani sustav protuzračne obrane. Svi elementi ovakvog sustava trebaju biti međusobno umreženi u realnom vremenu, izmjenjivati podatke, u krajnjoj liniji ne samo međusobno nego i sa komponentama izvan sustava protuzračne obrane da se još više poveća ta situacijska svijest, što znači uključivanje i kopnenih platformi koje nemaju prvenstveno protuzračnu zadaću i time izgradnja jedne realne slike prostora i stanja bilo na bojišnici, bilo u mirnodopskim uvjetima u zračnom prostoru. Nabave svih ovih elemenata naravno su vrlo dugotrajni i skupi procesi, ali oni su nužni da bi sustav protuzračne obrane mogao funkcionirati na najbolji mogući način i pokrivati gotovo sve spektre potencijalnih ugroza i prijetnji. Na jednoj manjoj taktičkoj razini treba se fokusirati naravno i na sustave obrane od manjih bespilotnih letjelica, odnosno od dronova, sustave njihovog ometanja i neutralizacije elektroničkim sredstvima, što onda osigurava i zaštitu kritičnih instalacija i drugih elemenata protuzračne obrane upravo od takvih malih ugroza koje smo vidjeli u nedavnom sukobu u Nagorno Karabahu da mogu imati presudan učinak na odvijanje borbenih djelovanja. Recite mi u komentarima kako vi u budućnosti vidite razvoj obrane hrvatskog neba.